Evo, pozdravljam, ovdje s nama je i Laudato TV. Nije bilo sigurno da li će uopće moći doći, ali sad kažu, ostajemo s vama do kraja. Aleluja, slava Bogu. Naša i vaša nacionalna Laudato TV, evo, Bogu hvala, konačno imamo katoličku televiziju. Ok, idemo ljudi, mojih je, šta, koliko mi dajete? 35 minuta, koliko se sam uzmem. Dajte mi blinkete stvarno zadnjih 5 minuta da znamo ovoga, da moram ići lagano u fade out. Rekli smo da ćemo pričati svaku svoju priču, ja ću ipak biti malo slobodan dati jedan malo širi okvir ovoga svega. Znači, već sam nešto rekao u ovom pred najavi, ali sad bih htio dati jednu stvarno vrlo, vrlo kratku katehezu i što prije zapravo šmugnut dođu do te točke kad ću ovoga i sam moći posvjedočiti na ovu temu. Dakle, ishodišni tekst za ovu našu konferenciju je 3. Ivanova, drugi redak. Vi svi znate što piše tamo, jel da? 3. Ivana, drugi redak. Sad kad vam pročitam, sad ćete znati. Sad ćemo vidjeti da je poznata priča. Kaže, ljubljeni, želim ti u svemu dobar uspjeh i zdravlje, kao što je tvoja duša dobro. Vau, kako prekrasna želja, ono božićna, novogodišnja, uskrsna ili za bilo koje druge prigode. Ponovit ću, kaže, ljubljeni, želim ti u svemu dobar uspjeh i zdravlje, kao što je tvoja duša dobro. Ok. Dakle, ako ste se nekad pitali da li je pojam uspjeh kršćanski pojam, biblijski pojam, dakle, evo vam odgovor. Ovdje se spominje uspjeh. U svemu, u zdravlju, dakle, u duševnom, duhovnom životu, u hodu s Bogom, dakle, apsolutno u svemu. Dakle, ovdje ujedno imamo i odgovor na pitanje, znači, što je uspjeh, ali isto tako i kako postići taj uspjeh. Dakle, kao što ste vidjeli, sve zapravo kreće od duše. Dakle, za kršćanina je zapravo najvažniji uspjeh što? Spasenje svoje duše. Znaš ono, spasi svoju dušu, iako mi sami ne možemo baš puno učiniti, Gospodin je spasio našu dušu. Ono što mi možemo učiniti je da prihvatimo to spasenje i da nastavimo naš hod u vjeri onako kako Bog zapovijeda. I onda se ne moraš zapravo bojati za spasenje svoje duše i za sve ostalo. Dakle, kako kaže naš narod, ako je Bog na prvom mjestu, kak ide nastavak? Sve ostalo dolazi na svoje mjesto. Okay. Dakle, krećemo od spasenja duše i nakon toga dolazi još neki drugi uspjesi i ovoga, možda se pitamo pa koji su sad to drugi uspjesi, šta uopće zapravo, na što zapravo uopće možemo računati, naročito ovdje za vrijeme ovog zemaljskog života. Ja ću vam sada otvoriti jedan tekst koji možda niste do sada čitali na takav način, razumijevali na takav način, ja ću podijeliti s vama svojevrsno otkrivenje, moram priznati da ga ni ja nisam doživljavao. Ono, moram priznati da mi je čak koji puta kad bi, recimo, došli ono Matej 5, 3, 12, kad su ona čitanja, blaženstvo u crkvi, moram priznati da mi je bilo malo dosadno, dok mi nije došlo otkrivenje. Neću vas sad pitati da mi dignete ruku kome su blaženstva dosadna, znam iz iskustva, da to kad dođe nekako ljudima to prilično onako egzotično i nekako pomalo nejasno šta sad tu priča, o čemu je tu zapravo riječ. Znači, da bi pravo zapravo mogli na ispravan način zapravo shvatiti ta blaženstva, možda bi nije bilo loše, ali stvarno nemamo vremena za to. Da si nekad doma pročitate, znate kako se čitaju tekstovi u lekciji o divini, neko poznata lekcija o divina, znate što je lekcija o divina. Dakle, stvarno, to se stvarno sporo čita. Znači, recimo, blago siromasima duhom i tako, ja neću vam tako čitati. Ali možda ne bi bilo loše koji puta, recimo kad dođete danas doma, da si pročitate, znači potražite si u Matejevom evanđelju 5. poglavlje popis tih 8 blaženstava i da ih pročitate vrlo, vrlo, vrlo sporo, da vam to nekako Duh Sveti implantira i da vam da otkrivenje. Evo, ja ću vam podijelit ću s vama otkrivenje koje je Gospodin meni dao. Moram priznat, već sam to i rekao, da mi je stvarno bio taj tekst prilično naporan. Koliko god da sam u vjeri preko 35 godina i neke stvari razumijem u Božoj riječi, neke ne razumijem, kad dođem do nekih mjesta, kad ne kužim, onda okrenem, idem brže, bolje damo, čini mi se da su i blaženstva na takav način nastradala u mom slučaju. Zapravo nastradao bi ja, jer ne bi primio otkrivenje, ne bi primio blagoslove o kojima zapravo pišu ta blaženstva. Neću vam baš sporo pročitati, ali probajte biti otvorena srca da vidite i otvorena uma da vidite stvarno što Gospodin zapravo ovdje obećava. Kaže, blago siromasima duhom. Znate nastavak, njihovo je kraljevstvo nebesko. Onda kaže, blago ožalošćenima, oni će se što? Oni će se utješiti. Onda kaže,
blago krotkima oni će što? Baštiniti zemlju. Vrlo zanimljivo. Onda kaže, blago gladnima i žednima pravednosti oni će se što? Nasititi. Onda kaže, blago milosrdnima oni će zadobiti milosrđe. Onda kaže, blago čistima srcem oni će Boga gledati. Onda kaže, blagomirotvorcima, oni će se sinovima Božim zvati, prekrasno. Onda kaže, blago progonjenima zbog pravednosti, njihove što? Kraljevstvo nebesko. Onda kaže, blago vama kad vas zbog mene pogrede i progrevi sve zlo slažu protiv vas. Radujte se i kličite, velika je što? Plaća vaša na nebesima, da progonili su tako proroke prije vas. Ok, dakle, ja ovako razumijem ovaj tekst. Ako želiš biti uspješan, znači ovim duhovnim stvarima, u spasenju svoje duše i svemu ovom ostalom, o čemu govori zapravo ovoga apostol Ivan, znači moraš, ovdje vidite, Isus kaže, postoje znači uvjeti i postoje znači obećanja. Imaš jedan uvjet, imaš jedno obećanje. Konkretno ovdje imaš 8 uvjeta i imaš 8 obećanja. Dakle, da bi bio uspješan ovdje na zemlji jednog dana, da bi uspješno ušao u kraljevstvo Božje, prije svega moraš biti što? Siromašan duhom, recimo zajedno, siromašan duhom. Nakon toga moraš biti ožalošćen, recimo zajedno, ožalošćen. Onda moraš biti krotak, recimo zajedno, krotak. Onda moraš biti gladan i žedan pravednosti, recimo zajedno, gladan i žedan pravednosti. Onda kaže, moraš biti milosrdan, recimo zajedno, milosrdan. Onda kaže, trebaš biti čist srcem, recimo zajedno i to, čist srcem. Onda kaže, trebaš biti mirotvorac, recimo zajedno, mirotvorac. I što onda na kraju? Progonjen radi pravednosti, recimo zajedno, progonjen. Brate i sestro, ako želiš biti uspješan, moraš biti sve to ili barem nešto od toga u životu ili gotovo te stvari. Mi bi htjeli uspjeh, sam tak zrabitno, tak. Okay, jel da? Sam se što lakše, jel da? Ali gospodin ovdje kaže da postoje određeni uvjeti i postoje određena obećanja. I očito, najvjerojatnije, bez tih stvari, dakle, neće ići. Ovdje Isus, ako ste primijetili ovih 8 blaženstava, obećava razne mogućnosti. Dakle, neke se tiču naše vječnosti, a neke se tiču života na zemlji, konkretno što ovdje kaže, blago krotkima, oni će što? Baštiniti zemlju. Oni će zauzeti zemlju, oni će vladati na zemlji, oni će biti uspješni ovdje na zemlji. Brate i sestro, razmisli si, jesi li krotak? Što znači biti krotak? Biti pitom, biti nježan, biti krhak, biti kao, zamisli si srnu. Jesi li srna? Mea culpa. Dobro, moja žena zna da nisam. Okej. Okay. A gospodin kaže, moraš postati krotak, znači, kako postaješ krotak? Da si dopustio Duhu Svetom da te oblikuje. Kako će ti gospodin dati veće stvari ako ti gospodinu nisi dao da te gospodin oblikuje? Kako će ti dati uspješnu firmu, kako će ti dati da si, ne znam, saborski zastupnik, premijer ili predsjednik države, ako nisi krotak, ako se nisi ukrotio, ako gospodin zaista nije gospodar tvojega života, ako nisi dopustio da te oblikuje, da si stvarno, ono doslovno ono neko gazi po tebi, ali ti se smiješ. Ti imaš tu snagu u sebi, gospodin kaže, ok, položio je taj test, dajem mu zemlju u baštinu. Ok? Ste razmišljali na ovakav način? Dakle, postoje uvjeti i postoje, znači, određena obećanja. Mi bi htjeli neka obećanja, ali da ne ispunimo, dakle, svoj dio. Što znači, što znači biti uspješan? Biblijski gledano, duhovno gledano, kršćanski, znači, što znači konkretno baštiniti zemlju? To znači biti slobodan od vremenitih prokletstava. Nažalost, mnogi ljudi, samo naprijed. Dakle, nažalost, mnogi ljudi su još pod različitim tlačenjem, pod različitim prokletstvima, iako bih rekao gotovo da smo osuđeni da zapravo budemo blagoslovljeni ljudi. U životima mnogih kršćana to nije vidljivo. Mnogi su još uvijek, gdje? U porazu i u različitim neuspjesima. Znate da vam odmah kažem, prošle svakakve stvari u životu, nije problem i vi isto, nemojte odmah misliti, sad si pod prokletstvom nekakvim. Pod prokletstvom je osoba koja stvarno kad prolazi vrijeme, ti si u više problema, još dolazi novi problem, dolazi novi i ti kao da padaš u jedno živo blato. To je onda prokletstvo. Nije problem
pitajte se evo Topčiće, pitajte se Stipane i sve ove govornike ovdje, jesu li imali problema, vidjet ćete iz njihovih priča i itekako, nije problem imati problem, nego je veliki problem ako si stalno u problemima, ako se ništa, apsolutno ništa ne događa, ti si kao kršćanin jednostavno pozvan da kažem, reći ću možda čudna riječ, mi smo osuđeni na uspjeh, samim tim jer je nebo po krštenju otvoreno iznad nas. Međutim, negdje se nešto to izgubi, uđemo u nekakve grijehe, uđemo u nekakvu nevjeru, tu se još grijesi, ne znam, predaka naši, kad se sve to skupa zbere i nakupi, nebo se iznad naših života zatvori i mi zapravo živimo ono što ne bi niko od nas trebao živjeti, živimo svoje velike ili male neuspjehe i to se treba promijeniti. Ok, dakle, Isus je definitivno na križu učinio svoj dio. Krist nas otkupio od prokletstva zakona, postavši umjesto nas prokletstvo i nam je pisano, proklet svaki koji visi na drvu križa, da bi u Kristu Isusu na pogane došao Abrahama blagoslov da primi obećano duha po vjeri. Galačanima 3:13-14, to znam, ono na biflo se to na pamet, jer to mi je onako baš sukus evanđelja, to stvarno moramo znati. Znači što se dogodilo, Krist je bio proklet umjesto nas. Krist je uzeo naša prokletstva na sebe i nitko od Božje djece ne bi trebao biti u prokletstvu, to su zapravo ti naši veći ili manji neuspjesi životni. Ok, znači Krist je učinio svoj dio, trebamo li mi učiniti svoj dio? Jesmo mi pozvani učiniti svoj dio? Jel jesmo ili nismo? Jesmo pozvani učiniti svoj dio? Kaže, Bog kaže Jošu, daj vam zemlju, obećanu zemlju, svako mjesto na koje stupi vaša noga bit će što? Vaše! Ali pazi, Bog daje, znači svijet politike, svijet gospodarstva, svijet medija, drugim riječima obećanu zemlju, ono što mi trebamo učiniti, mi trebamo iskoračiti. Recimo zajedno iskoračiti. Iskoračiti. Odlično, super. Ok, što još možemo učiniti? Što bi zapravo trebali učiniti? Što, dakle, vidimo, znači, da nam je namijenjeno. Isus kaže, došao sam da moje ovce imaju život. Kakav život? Bilo kakav ili šta kaže? Da imaju život i onda naglašava da imaju život u izobilju. Znači, Krist je to rekao, nije vam to draže rekao. Gospodin kaže, život u izobilju. Kaže, Krista se otkupio od prokletstva zakona, kompletno, da uđemo u Abrahamov blagoslov. Šta je Abrahamov blagoslov? Punina Božjega blagoslova. A mi stojimo, mi ne činimo stvari na koje smo pozvani, mi ne iskoračujemo u obećanu zemlju. Ali Bog je rekao, ti moraš iskoračiti, ti moraš stati na to mjesto koje sam već blagoslovio. Ako ćeš ti samo gledat preko Jordana, gledaš ju s druge strane, ti samo gledaš kako tamo ogromne voćke rastu, kako je tamo naš grozd, jedan ovakav, ne znam, šljiva, ne znam kako i tak dalje. Ti to gledaš tamo, diviš se tome, ali to nikad neće biti tvoje ako ti ne pređeš Jordan, ako ne stupiš na tlo, obećano tlo, obećane zemlje. Ok, konkretno, dajte mi ovako malo mahnite, recimo, molili ste, a niste dobili, ko ima takvo iskustvo, nemojte muljati. Ja ću diću. To je ok, znači iz raznih razloga mi ne dobivamo stvari, možda molimo i krivo, možda nam to što molimo i ne treba, ali recimo da moliš i da stvarno znaš da ti je taj blagoslov namijenjen i nikako ga zgrabiti, nikako ga ovoga primiti. Sveti Augustin je rekao, a profesor pokojni Ivančić je često puta znao to citirati, ako te molitva ne mijenja, ti što radi? Mijenjaj molitvu, ok. Znači, mi u katoličkoj tradiciji, gledamo još šire, u kršćanskoj tradiciji imamo takve prekrasne molitve, stilove, načine molitava. Imaš pučke pobožnosti, imaš liturgijske molitve, imaš karizmatske, imaš ovakve, imaš onakve. A mi se često puta držimo ko pijan plota jednog načina molitve, se slažemo s tim. I onda znači prolazi vrijeme, ništa ne događa, ali nema šanse da bi ti promijenio molitvu. E pa, nekad možda moraš promijeniti molitvu. Ako molitva ne mijenja tebe, tvoje stanje, tvoje duše, ako ne mijenja okolnosti tvojega života, ti trebaš što? Trebaš promijeniti molitvu. Ja sad neću pričati o ovoj lepezi, čitavi toj lepezi različitih molitava, nego možda bih ukazao na jednu molitvu iz prve knjige Ljetopisa, kad kažem Jabesova molitva, koliko vam je to poznato, dajte mi dignite ruku. Ko je čuo za Jabesovu molitvu? Tako znam, nastale su vam i knjige i knjižice i svašta nešto, moram priznati da je meni to bilo isto također svojevrsno otkrivenje. Mislim da je Jabes bio potoma kralja Davida u 4. ili mislim čak 5. koljenu. Znači prije njega svi neki čudaci, bezveznjaci, svi otpali od Jahve Boga i iza njega isto tako i sad odjednom se javlja taj Jabes koji ni po čemu nije nešto posebno osim po toj molitvi koju izreče i koje se mi sjećamo sad nakon, ne znam, 3.500 godina ili koliko, 3.000 godina. Jer je
na neki način je posebna, drugačija. Možda trebaš početi moliti tu molitvu. Ja se sjećam da sam neke godine jednostavno počeo. Po 3 mjeseca svaki dan bi izgovorio tu molitvu nekoliko puta. Neko će reći, pa gledaj, pa to je slično Oče našu. Da, ja ću reći isto to, to gotovo da je svojevrsna preteča molitve Oče našu. Pa dobro, ti moli Oče naš. A pogledajte, vezano za ovu našu temu, kako se ovo prekrasno uklapa u našu temu. Evo, da vidimo kako glasi molitva. Kaže, Jabes je prizvao Izraelova Boga govoreći, ako me zaista blagoslivljaš, kaže, raširi moje područje, neka tvoja ruka bude uzame, sačuvaj me od zla tako da se ne mučim. Koji je bio odgovor s Božje strane na tu molitvu? Kaže, ispuni mu Bog za što ga je molio. Prva ljetopisa 4.10. Ok. Htio bih ovome dodati i naglasiti, već sam rekao da sam molio po 3 mjeseca. Mi koji puta krenemo, imamo dobru molitvu, imamo dobru vjeru i odjednom stanemo. Iz nekog razloga mi stanemo. Dakle, ovoj molitvi dodaj si postojanost, dodaj si ustrajnost ili koju god molitvu da izabereš, ali budi ustrajan. Kreni se susjedu i reci budi ustrajan. Budi ustrajan. Ja bi s ovoj molitvi mogao bi napraviti cijelu konferenciju, ali idemo dalje. Pod broj 2, dakle, što bi još mogli učiniti da se Božja obećanja ostvare u našim životima? Brate i sestro, ako do sada nisi, počni služiti Bogu i ljudima. Pronađi svoje mjesto u crkvi. Kad kažem svoje mjesto, ne mislim na ono mjesto gdje ćeš sjeti na nedjeljnoj misi, znaš. I tu si, i ono, niš više u crkvi ne radiš, ali tu si, nedjeljna misa, ti si tu, Bogu hvala i za to. Ali mislim da mi moramo kudi kamo dalje od toga otići. Da nađemo svoje mjesto u crkvi gdje nećemo biti samo pasivci, oni koji će primat, nego ćemo davat na neki način, pa to ti je već čitač, znaš, dođeš pa lijepo pročitaš čitanje u crkvi, pa odeš gore u zbor, pa pjevaš u zboru, pa pokreneš neku molitvenu inicijativu, uđeš u pro-life, pokreneš, ne znam, neku zajednicu, uđeš u neku karizmatsku zajednicu, služiš, ne znam, na neki način, moliš, zastupaš, slaviš Boga, šta ja znam. Brate i sestro, nađi neko svoje mjesto u crkvi. Ok, pod broj 3, blagoslivlja sve oko sebe i traži blagoslov svojih roditelja ako su živi. Dakle, blagoslov, narav blagoslova je kao bumerang. Sveti Petar kaže, blagoslivljajte jer ste na to pozvani da što? Baštinite blagoslov. Mi smo pozvani blagoslivljati sve oko sebe, ne samo moliti se, Bože daj, nego da ti izgovaraš u Božje ime blagoslove u nečije živote. I što se onda događa? Da ti se blagoslov silno vraća nazad. Blagoslivite ste na to pozvani da baštite blagoslov. Opet tema za cijelu konferenciju. I još jedna stvar. Da vas pitam, jel idemo barem na nedjelju svetu misu? Da. Jel idemo i u tjednu koji puta? Znači, mi svi koji idemo, jedan put tjedno, ja idem i više, Bogu hvala, imam takvu potrebu, znači, ali da idem samo jedan put, preko 50 puta bi čuo da svećenik crkve, znači u Božje ime, izgovori blagoslov u moj život. Ako idem još jedan put u tjednu, to onda preko 100 puta da izgovori svećenik blagoslov u moj život. I kad dođem doma, opet vidim isti problem na istom mjestu, da ne kažem istog demona koji ovako tu, znaš, ono, gleda u tebe, ruga ti se, kuži. Ista situacija, ništa se promijenilo nije, bio si na misi, prikazao si misu za rješenje nekog problema, još si dobio blagoslov od svećenika, došao si doma, vratio si se u svoju stvarnost i ne možeš reći ovo, znači da si u vjeri istovremeno u uspjehu. Možda ti nešto nedostaje, ne znam, nešto sigurno nedostaje, meni nekad sigurno nedostaje. Možda ti nedostaje blagoslov tvojih roditelja, možda su umrli, ne znaš šta ćeš napraviti. Ja obično predlažem, nađi nekog prijatelja svećenika, neki izgovori blagoslov u tvoj život umjesto tvojih roditelja. Ako su ti živi roditelji, naročito otac, imamo jednu temu, oče blagoslov, naći ti na mom YouTube kanalu, ili majka i otac, roditelji oba dvoje, trebali bi izgovarati blagoslove u živote svoje djece, mi koji imamo djecu. Trebali bi izgovarati svakodnevno blagoslov u živote naše djece. Kaže u jednoj knjižici, čitam, kaže jedan propovjednik, ne slažem se baš puno s njegovom teologijom, ali sam malo nešto tamo čačko po tome čitao i kaže, nisam puno molio za svoju djecu. Gle, što je priča, nije molio za svoju djecu. A ono nastavak je na drugoj strani, moraš okrenuti na drugu stranu knjižice, veli, ali sam ih svakodnevno blagoslivljao, wow, super.
Nama u savjetovalište tako puno ljudi dolazi koji imaju problema s tim, pa plaču ljudi, ljudi doslovno plaču. Svećenik mi jedan put nije došao u savjetovalište, na terenu smo se sreli, plače jer ga otac nikad nije blagoslovio za njegovo svećeništvo. Parovi, odnosno brakovi raspadaju jer ih netko s jedne strane nije blagoslovio od roditelja. Da ne kažem da su možda još izgovorili kletvu, ne znam kakve druge stvari. Ali kako fale te stvari? Dakle, ako vidiš da si negdje u neuspjehu, možda ti to treba, taj blagoslov, Bog je dao jedan dio blagoslova, znači dio teče po crkvi, dio teče direktno na nas, a dio teče po našim roditeljima. Ja sam svojoj mami došao i rekao sam, majko, daj to pročitaj. Nije ona znala kako će reći, ja sam je napisao, rekao sam, daj to pročitaj, pročitaj to. Ona je nešto pročitala, to sam naučio od one Linde Schubert, one karizmatkinje što je napisao onaj čudesni sat molitve. Ima knjižica Božje očinsko srce, kaže kad se obratila onda je tražila svog oca Hiposa nekog da ju blagoslovi, pa je otišla 1000 km u staroj Bubi, došla je, kaže tata daj me blagoslovi, ili pa ja ti nisam u vjeri, ja ne vjerujem, veli samo ti to pročitaj, znači. I kaže, neka te blagoslovi Gospodin svaki blagoslov duhovnim u nebesima o Kristu, ja povlačim, poništavam se negativne riječi koje sam bilo kada izgovorio protiv tebe. Koliko je to trajalo, 10 sekundi, veli, glavobolja je nestala. Migrene teške, strašne glavobolje sam imala cijeli život i još nije rekao blagoslovi nju, nego je kak je bio na travi, blagoslovi mene. Ej, a blagoslov je svejedno došao. Znači, vidite ljudi, blagoslov Boži dolazi, o tome zapravo ovisi, to je uspjeh. Mi ne možeš ti s ljudskim snagama postići uspjeh, pogotovo iskombinirati vjeru i uspjeh. Znači, sve to dolazi zapravo od našeg Gospodina. Ja vam sad samo govorim te kanale milosti Bože, kanale Božih blagoslova, otkuda sve to teče. Možda je negdje nešto zaštopano, možda nam negdje nešto nedostaje. Tako da, malo si razmislite, da isto tako i vi. Ne samo za svoju djecu, ne samo za ljude koji rade kod vas, blagoslivljajte ma svakoga, znaš ono ujutro kad ješ na posao, pa kad ti frar onako u škare uleti. I joj, pa prilik, daj ga blagoslovi. Meni neke druge riječi dolaze, neću reći da su psovke, ali onak neke, svašta bi ja njemu rekao, ne. Ali onda pregrizi, ma blagoslovi ga, gospodine, ko zna na kakvim je sad taj dopovima, travama i ne znam šta ga muči. Ja da mora doći na posao isplatiti 100 plaća, nema kune na račun. Zamisli, muke ima. I to je to, stvarno smo pozvani. Od jutra do mraka blagoslovi, što se događa, blagoslov ti se vraća. Ja imam jednog brata iz Slavonskog Broda. Hoću ja prekinuti, znaš, ono sve smo se već dogovorili, hoću prekinuti veza, on, ma neka te Gospodin blagoslovi, ma neka Gospodin ide s tobom. Ono, blagoslivim jednu 10 minuta, ja sam mislio, šta je ovo, čovječe? A onda vidiš tu kod drugoj Petrove kaže, blagoslivite jer ste na to pozvani da baštinite blagoslova, aha, frar hoće ekstra blagoslov, čovječe. Hoće da njemu dođe blagoslov, čovječe. Okej. Okay. Idem sad malo ubrzat, Kristina, koliko još imam, reci mi, da ne zabrijem, jer probijem, onda će svi drugi biti u problema. Ok, 10 minuta, čas. Ajde, probat ću natrpati. Ok, dakle, ima tih savjeta, ima tih prijedloga, mali milion, ali evo, ja još ću nešto ovoga, ali mislim da će više ostali govornici govoriti o tome. Ako imaš problema, znači, na području financija, probaj početi davat. To zvuči čudno. Čak možda i desetinu, evo. Imam opet, znači, cijelu najbolje mi je to, napisali smo onu knjigu davnih dana, kako primiti potpuni Božji blagoslov za brak i obitelj. To je otišla knjiga u cijeli svijet, hvala Bogu, sad je prevedena na razne jezike. I sad neki naš čovjek koji već kaže 16 godina u New Yorku, zove me ni manje ni više nego iz podnevne željeznice. Ne? I kaže, hej brother, čitam tvoja knjiga, već je povukao naglasak. Rekao, šta te muči? Pa je li neki problem s desetina? Rekao, bar vi Amerikanci kužite ono kaj je desetina. Šta to je mene jadnika tu iz Hrvatske, ono, ja se borim ono, sa i manje od desetine. To je stvarno uvijek borba. Dobro, okej. Okay. Ajmo se vratiti nazad. Znači, treća Ivanova jedino poglavlje, drugi redak, kaže, ljubljenom Gaju, ljubljeni, želim ti u svemu dobar uspjeh i zdravlje kao što je tvoja duša. Dobro, evo stvarno, braćo i sestre, stvarno vam želim isto to. A to podrazumijeva, znači, prepoznavanje ulaska u Božju volju za naše živote. Jel vi svi znate koja je Božja volja za vaše živote? Onako ugrubo, ono, glavninu stvari. Dajte, dignite ruku, ko zna baš šta je Božja volja? Dobro, ne, baš da ti znaš, dobro. Znaš, ono, tvojih 6 djece, pa plus još služba, pa plus još, ne znam, ono,
prilični sirevi, ne znam šta već tu sve ide. Baš ono, ili mjesto, ovo što sam govorio, mjesto u crkvu, da imate poslanje, osim što imate posao, da imate poslanje. Ko ima poslanje, ko je to prepoznao? Ko nema, ne zna Božju volju za svoj život. Traži da ti Gospodin, i Gospodin će te tamo onda ekstra blagosloviti. Dok god nismo na onoj poziciji na kojoj trebamo biti, tamo mi ne možemo biti blagoslovljeni. To je tako logično. Ti si ko neko, znaš, ono smetalo, ne? Zauzimaš neko drugo mjesto. Možda ti uopće nije mjesto u zboru, možda ti nije mjesto u, ne znam, u zagovorničkom timu, ovdje negdje, koliko mene Bog puta prešalto. Tak se lijepo, tak mi je lijepo negdje, tak smo prekrasno 90. pokrenuli zajedni gore na Svetom Duhu, pa za 6 mjeseci smo došli do 120 mladih, pa smo za 2 godine imali 13 molitvenih zajednica. Gospodin kaže, pojde draže, pa kuca, idemo iz početka. Tako me vraćao na početak milion puta. Ono, ja sam dan danas još na početku, sorry, treba bi se ovdje napisati još u izgradnju, ono, tek sam na početku. Ali ono što je možda moja prednost u odnosu na neke druge, ja znam gdje je moja sad trenutačna pozicija, kužite. Ja znam šta je za ovo razdoblje, za danas, za narednih mjesec dana, za narednih godinu, godina, ja znam što Gospodin od mene očekuje. Znam kad dođe do nekog limita, Gospodin će to sve srušiti i reći će Dražen, idemo ponovno iz početka. Ok, jeste za to da izgovorimo blagoslovo na život? Da. Da. Znači, možeš govoriti ništa u svoj život, možeš govoriti blagoslovo u svoj život. Šta ćeš? Hoćeš izgovarati blagoslov u svoj život, da blagoslov, da privučemo, znači blagoslov u svoj život. Hoćemo to ili ćemo čekati da nas pogodi sreća? Sreće nema, starije. Toga nema, pogodit ćete nesreća u biti, nećete sreća pogoditi. Pogodit će to na druga strana. A ako samo čekaš sreću, nema toga. Nego, izazivaj blagoslov, idi prema onome što ti je Bog obećao, prema obećanoj zemlji. Ok, ako dođu progoni, aleluja, super, onda niš od toga, ali ideš zapravo u nebesku domovinu i tam će ti biti još bolje. Ok, dok smo ovdje na zemlji, da bi baštinili zemlju, moramo biti svjesni da bez Božeg blagoslova ništa. Idemo sada, ako ste spremni, idemo izgovoriti blagoslove u svoj život. Može? Hoćemo? Hoćemo. Ajde, možete ostati sjedni. Zamolit ću vas da nešto ponovite za mnom. Ovo nije smrtna presuda. Neću vas hipnotizirati. Biće dobra molitva, nećete požaliti. Nadam će mi možda čak neki pitati kako ide. Sastavi nešto svoje na tu temu. A možeš i ovo copy-paste, slobodno može ići dalje. Ok, ajmo reći. Ja ću dići ruku jer baš ono želim proslaviti Bogu kroz ovo. Vjerujem i proglašavam. Vjerujem i proglašavam. Da je uspjeh u svemu što radim. Da je uspjeh u svemu što radim. Bog namijenio i meni. Bog namijenio i meni. Ne želim gledati na okolnosti. Ne želim gledati na okolnosti. Niti se voditi osjećajima. Niti se voditi osjećajima. Želim slijediti Duha Svetoga. Želim slijediti Duha Svetoga. U svemu pa i onda. U svemu pa i onda, kada me odluči povesti u pustinju. Kada me odluči povesti u pustinju. Sada izgovaram blagoslov. Sada izgovaram blagoslov. U svako područje moga života. U svako područje moga života. I vjerom primam ono. I vjerom primam ono. Što sam ustima posijao. Što sam ustima posijao. Neka mene i moj dom. Neka mene i moj dom. Blagoslovi Gospodin. Blagoslovi Gospodin. Svakim blagoslovom duhovnim. Svakim blagoslovom duhovnim. U nebesima u Kristu. U nebesima u Kristu. Amen. Amen. Ponavljaj ovo svaki dan. Dobro. I da vidi, jel dobro, a? Dobro, nego šta, okej. Idemo sada, zadnjih 5 minuta nešto ću reći o duhovnom poduzetništvu. Dakle, ja to nekako klasiram, postoji ovo klasično poduzetništvo, postoji duhovno poduzetništvo, konkretno što bi to bilo duhovno poduzetništvo, kada vidiš potrebe u Božjem narodu, određene potrebe, određene ljude koji su u određenim problemima i Duh Sveti ti to stavi na srce i pomalo nekako u suradnji s Duhom Svetim tako nastaju kreposti, ali tako nastaje to poduzetništvo. Ti poduzimaš nešto na što te je Duh Sveti potaknuo. Dakle, postoji ovo klasično poduzetništvo, u slučaju naših narednih govornika vidjet ćemo da se to često puta zapravo i prožima i ovoga pretvara iz jednoga u drugo. Ja ću reći samo par stvari ovoga, konkretno znači o snazi za život. Kristina, moja supruga, ja bili smo u raznim projektima, ovo je možda nekakva kruna našeg svog tog duhovnog rada. Krenuli smo 2003. Već smo počeli držati različite seminare po raznim župama, različite teme, najčešće za roditelje prvopričasnika i krizmanika.
i ovoga ili neke druge teme i karizmatske i šta ja znam svakakve i onda bi nas ljudi počeli nazivati. Došli bi nekako do našeg broja telefona, onda smo shvatili da smo počeli spontano, a da to uopće nismo planirali raditi telefonsko savjetovanje. Moram vam reći da je bilo jako puno zagorenih ručaka. Kuhaš ručak tamo, osjećaš potrebu, ne znaš šta bi, jel ćeš ovo, jel ćeš ono, djeca mala, ali slušajte, ljudi se, neko se hoće ubiti, neko hoće ubiti, znaš ono, prvo ženu pa sebe, pa ovoga, planira ovo, pa nekome se stvari pomiču po kući, odjednom doktori opće prakse za sve moguće probleme. Mi smo shvatili da to tako ne ide, shvatili smo da su ljudi stvarno u velikim problemima i onda smo otvorili prvo na jednoj lokaciji, sad imamo na jednoj drugoj lokaciji savjetovalište Snaga za život. I to je ono što nam je zapravo sve ove godine kao jedna centralna služba, dakle konkretno savjetovalište za brak, obitelj i životna pitanja koje se nalazi u Dubravi na Poljanicama. Dakle, dolaze ljudi i dan danas sa najrazličitijim duhovno egzistencijalnim problemima, nerijetko i iz susjednih Slovenije i iz BiH. Mislim da tamo iz kvarta najmanje iz Dubrave. Ne znam zašto je to tako, ali eto to tako nekim drugim kanalima ide, nekim preporukama. Dakle, to nam je jedna stvar. Drugo, imamo različite edukacije. Vidimo ovdje neke koji su nam bili na školi Petrus. Dajte dignite malo ruku koji je iz Petrusa. Odlično, super. Znači, imamo, ove godine smo imali četvrtu godinu edukacije, znači za pastoralne djelatnike tipično karizmatskog usmjerenja. Do sad smo imali u četiri godine 130 polaznika, uglavnom laika, dva svećenika i ne sjećam se bila koja časna svetila, mislim da nije, ok, za sada, ok. Treća grana ovoga naše djelatnosti, našeg duhovnog poduzetništva, bilo bi upravo ovo što sada radimo, znači duhovne obnove, seminari i konferencije, imamo otprilike 30 evenata godišnje po Hrvatskoj, a ponekad malo i šire. Kumulativno na sve te programe dođe oko 4000 duša, mislim da to uopće nije malo. I evo već sad ću vam najaviti neke stvari dok smo još ovako u prijenosu, možda ne bi bilo loše da zapamtite i ovoga s tim ću pomalo i završavati. Dakle, što nas čeka u Snazi za život u narednom razdoblju? Imat ćemo 50. karizmatski susret u 7,5 godina, nismo baš svaki mjesec išli. Ovdje vjerojatno u ovom prostoru, kako i uvijek je bilo do sada, znači jedna subota u 11. mjesecu. U 12. mjesecu imamo, neću reći tradicionalni, jer tek drugi puta vidjet ćemo, će postati, dakle, u Svetoj Mati Slobode, 20. i 21.12. Vrlo blizu smo Badnjaku i Božiću, ali tako je ispalo, nismo mogli dobiti drugi termin, nema veze. Vjerujem da će biti svejedno zainteresiranih, Barada i Bušić, kombinacija, to se pokazalo zadnji put jako dobro, rekli smo radit ćemo u tandemu dok god ljudi budu zainteresirani za to. Naša sljedeća karizma, četvrta po redu, to je karizmatsko-ekumenska konferencija na kojoj su dobro došli svi kršćani, ne samo katolici. Otvorili smo ovoga vrata za tu mogućnost, mislim da je to jako dobro i ovoga suradnja, dakle, već je bila ove prve tri konferencije, vjerujem da će se i nastaviti sa braćom, koji su jako otvoreni, dakle nisu katolici, ali su jako otvoreni, normalni, fini ljudi s kojima nas puno toga povezuje. Dakle, 14.3. u Svetoj Mati Slobode. Ovim sam došao do kraja ovoga, svoje ove kombinacije kateheze i svjedočenja. Ostali govornici će vam više u narednim dijelovima govoriti o klasičnom poduzetništvu, ali i o tom već preklapanju kao što sam ovoga i već najavio, kao što sam već rekao. S ovim ću završiti, s tim da ću još reći svi oni koji nas gledaju u live-u da nastavljamo za minutu, dvije dok se pripremaju.